Na katedri za hrvatski jezik i književnost, osim trogodišnjeg prvostupanjskog BA studija, slavistika hrvatski smjer, ima i dva drugostupanjska studija, pedagoški 5 semestara i znanstveni smjer 4 semestra. Pa ova katedra je zapravo vrlo stara. Možemo reći da na ovom fakultetu i pravnim prethodnicima ovoga fakulteta nastava hrvatskog jezika ili srpsko-hrvatskog jezika počela je još davne 1949. i 50. akademske godine i od onda neprekidno traje. Trenutno na katedri je zaposleno 4 sveučilišna nastavnika i jedan lektor koji dolazi iz Hrvatske. Imamo zapravo 3 vrste studija. To je preddiplomski studij, takozvani BA kroatistike, pa onda imamo diplomski studij, dakle master kroatistike, i imamo integrirani nastavnički dvopredmetni studij. Većina tih naših studija može se studirati i redovno i izvanredno. Mi trenutno imamo i izvanredne studente i redovne studente. I na svim studijskim grupama imamo studente, unatoč tomu što je broj studenata doista mali, ako sve skupa zbrojimo, onda je to negdje 12-13 studenata sve skupa. Studij je na hrvatskom jeziku i namijenjen je prije svega Hrvatima u Mađarskoj, ali imamo naravno i druge studente, ponekad imamo studente iz Hrvatske, imamo iz Srbije ili naravno i one Mađare koji su zainteresirani za ovaj studij. Pored nastave, dakle recimo ovako nastavničke djelatnosti, naravno na katedri se odvija i znanstveno-istraživački rad. Primjerice, katedra zajedno sa Znanstvenim zavodom Hrvata u Mađarskoj redovito organizira međunarodne konferencije. Evo, upravo smo prije 10 dana imali dvodnevnu konferenciju sa 50 sudionika i na tim konferencijama naravno tematiziramo ili pokušavamo tematizirati ono što je za Hrvate u Mađarskoj zanimljivo. Naravno, djelatnici katedre i publiciraju svoje rezultate sa istraživačkih područja u različitim znanstvenim časopisima u Mađarskoj i u inozemstvu i pokušavamo te rezultate i popularizirati među Hrvatima ovdje u Mađarskoj. Od akademijske godine 2013. i 2014. imaju pravo i na pokretanje novog studija pedagoškog smjera u trajanju od 12 semestara. Svakako i drago mi je zbog toga, jer kao što čujete, jako je mali broj pedagoga, odnosno stalno opada taj broj. Znači, moramo naglasiti da naša katedra, ovako dosta specifična što se cijele Mađarske tiče, nudi studij za izobrazbu pedagoga, znači nastavnički je to smjer i kada to završavate, onda ćete se moći zaposliti u osnovnim i srednjim školama. Dakle, imate od 5. razreda pa do kraja 12. razreda diplomu koju možete raditi, možete predavati hrvatski jezik, književnost, odnosno čak i narodopis. Svakako, to je terenska nastava naša. Svake godine odlazimo u matičnu domovinu, pokušavamo to vezati ili uz neke obljetnice koje su onda aktualne ili ćemo iskoristiti sve one ugovore kojima je sveučilište vezano, znači tako smo već putovali dosta po Hrvatskoj i uvijek želim napomenuti i to kako je Erasmus plus mogućnost mobilnosti jedna od najboljih mogućnosti koje valja iskoristiti za vrijeme studija svakako. Nastava se izvodi isključivo na hrvatskom jeziku. Osim malobrojnih kolegija, kulturološka sadržaja na prvom stupnju i određenog broja kolegija s područja pedagogije, taj studij ponajviše biraju studenti, pripadnici hrvatske nacionalne manjine u Mađarskoj i u manjem broju pripadnici većinskoga mađarskoga naroda, samo oni koji znaju hrvatski, odnosno Hrvati iz pograničnih hrvatskih područja. Jer nakon mature sam upisao Filozofski fakultet Sveučilišta u Zagrebu, gdje sam studirao hrvatski jezik i književnost i ruski jezik i književnost, zapravo kroatistiku i rusistiku.
i onda nakon toga sam se nešto u Hrvatskoj zaposlio u nekim srednjim školama i kad je profesorica Ana Leocki-Samardžić otišla u Osijek na ungarologiju, onda se ovdje otvorilo mjesto i evo, ja sam uskočio kao pomoć kolegama. Zapravo ja većinom držim sva predavanja koja se tiču hrvatskog standardnog jezika, dakle od fonetike i fonologije skroz do leksikologije, i imam tu i tamo ponekad književni kolegi uvod u teoriju književnosti. A ja volim to raditi, meni je lijepo raditi sa studentima, jedina mana je ta što zapravo, ili jedini problem što imamo malo studenta, inače to nije ni toliko loše, jer kad ih je malo onda se sa svima može puno ljepše raditi, može im se puno više čovjek posvetiti. I zapravo ja volim raditi s ljudima, tako da ja uživam u tome. Cilj izobrazbe je visoko poznavanje i praktična primjena hrvatske kulture, jezika i književnosti. Ovdje stečena BA diploma pruža mogućnosti zapošljavanja u kulturnim institucijama, industrijskim, trgovačkim i turističkim poduzećima i tvrtkama. Pa zapravo kod kuće pričamo hrvatski. I maturirao sam tu u Hrvatskoj školi Miroslava Krleže u Pečuhu i smatram važnim zapravo njegovanje hrvatskog jezika i kulture. Mislim da su vrlo dobri iz tog aspekta da se može otići na razne putovanja, na izlete, upoznati neke nove ljude i općenito hrvatsku kulturu, a imamo dosta toga prilike učiti o takim književnim dijelima, općenito takim stvarima koje možda nismo čuli u osnovnoj školi i gimnaziji i možda nam opširuju znanja općenito.